Odra, rijeka u Hrvatskoj, ali i u Češkoj. Te dvije rijeke nisu međusobno povezane, samo imaju isto ime. Ona češka Odra je međunarodna i teče kroz tri države, a ova Hrvatska je domoljubna, ne izlazi iz granica svoje domovine. Ovo što gledamo je izvorište rijeke Odre. Ona nastaje na području grada Velike Gorice, između mjesta Donje Podotočje i Poljana Čička. Tu se spaja više lokalnih potoka, Kosnica, Ribnica i Siget. Odra od izvorišta do ušća u Kupu Kociska ima oko 45 km. Na svom putu prvo mjesto u koje ulazi i kroz koje prolazi je Poljana Čička. Poljana je udaljena od izvorišta nekih kilometar ili dva. Kod Poljane Čičke Odra je široka, čista je bistra. Mjesto čini lijepim i zanimljivim, a posebnu čar daje drveni most. Most kojeg su napravili nadaleko poznati turopoljski majstori drvodjelci. Od turopoljskog hrasta iz turopoljskog luga. Nažalost, most je dotrajao i nije za upotrebu. I može ga se samo gledati. No nije uvijek stanovnicima ovog mjesta ugodno uz rijeku. U rujnu 2010. godine Poljana Čička teško je stradala u poplavi, a poplave su ponovo pogodile selo u travnju 2013. i veljači 2014. godine. No, Odra teče dalje. Prirodni tok rijeke Odre prekinut je već na 6. kilometru od mjesta njenog nastanka. Nakon što Odra izađe iz Poljane Čičke, njene se vode kod sifona Odra jednim dijelom propuštaju u odteretni kanal Sava Odra, a drugi dio se skreće u melioracijski kanal. Odteretni kanal Sava Odra Sava zamišljen je kao vodogospodarski objekt višestruke namjene, rekreacijske, prometne, melioracijske, zaštitne i slično. Međutim, u ovom trenutku možemo govoriti samo o kanalu kao objektu u obrani od poplave i djelomično za melioracijske potrebe. Također nisu dovršeni radovi na priključku kanala na Savu, pa je kanal samo Sava Odra. Ovo je melioracijski kanal. U njega je ispušten dio vode iz rijeke Odra. Namijenjen je poboljšanju poljoprivredne proizvodnje na okolnim parcelama, navodnjavanjem i isušavanjem tla. Nažalost, parcele oko kanala su neobrađene, zapuštene. E, moji turopoljci, to nije dobro. Hrane nema dovoljno, a bit će je manje. Zbog suše i klimatskih promjena, a njive koje bi mogle zalijevanjem dati dvije žetve godišnje su neobrađene. Nakon 4,5 km od sifona Odra, ujedinjene vode od teretnog kanala i rijeke Odre napuštaju kanal i ulaze u svoje prirodno okruženje, turopoljski lug. Nakon skretanja Odre u lug, kanal s vodom se nastavlja. Ribiči taj dio kanala zovu mrtvi kanal. Sada nam je Odra ušla u šumu i ne možemo ju pratiti automobilom, pa možda čak niti pješice. Šuma je gusta, a rijeka puna raznih prepreka. Za sljedeći susret s Odrom
idemo do Veleševca, pa neasfaltiranom cestom prema zaselku Selce. Cesta prelazi preko nasipa i kanala. Kanal je u ovom dijelu bez vode, a nasip se nalazi samo s lijeve strane. Odmah na ulasku u Selce skreće putoljak prema rijeci Odri. Na ovom mjestu do prije nekoliko godina bio je drveni most. Taj most bio je od velike važnosti za stanovnike okolnih mjesta. Preko mosta pa kroz Turopoljski luk vrlo brzo se stiglo do Pešćenice i dalje do brda Zvinograda. Puno stanovnika Posavine bilo je prisiljeno zbog rušenja mosta zapustiti svoje vinograde jer im je put bio i 20 km duže. Selce je malo mirno mjesto na lijevoj strani rijeke Odre. Na desnoj strani rijeke je šuma Turopoljskog luga. U selu ima uređenih mjesta za kupanje i sportski ribolov. I ovdje rijeka nije presušila. Ima, recimo, normalni vodostaj za doba godine. Bujna vegetacija oko i u rijeci također ne daju znakove suše. Nakon Selca Odra ulazi u Turopoljski luk, kroz koji polako vijuga i kupi vodu iz bezbroj šumskih potoka. Nakon Selca tok Odre opet nije moguće pratiti automobilom, biciklom pa čak niti pješice. U njenom toku kroz Turopoljski luk pa sve do Odranskog polja moglo bi se napraviti atraktivna avantura kanuom ili kajakom. Na toj ruti, koliko god Odra bila mirna, uzbuđenja ne bi nedostajalo. Sljedeći susjed s Odrom moguć je u Odranskom polju, pa kako se do njega ne može uz Odru, može se okolnim putom. Idemo okol u Veleševec, pa u Savu do Martinske Vesi, iza koje je ulaz u Odransko polje. Na putu kroz Odransko polje mogu se sresti velika stada goveda i konja. Oni su ovdje na pašarenju od ranog proljeća do kasne jeseni. Uživaju u sočnim travama i biljkama kojih na ovim močvarnim poljima ima u izobilju. Kroz Odransko polje vijuga potok Mrtva Odra. On skuplja vodu u šumovitom dijelu polja. Okružen je bujnom vegetacijom i bogat ribom. Ribiči smatraju da u njemu ima više ribe nego u Odri. Jedino je problem u bujnoj vegetaciji u samom potoku. Potok se ulijeva u Odru. Ovdje se ponovo susrećemo s Odrom. Svladala je duboku šumu Turopoljskog luga i ponosno dožuborila u Odransko polje. Ovdje, kod mosta, veliko je stado domaćih životinja koja uživaju u pijenju čiste, bistre, a vjerovatno i hladne vode. Nakon Odranskog polja, Odri je ostalo još malo puta do svog ušća.
još treba proći kroz Žamno, pa mjesto koje je po njoj dobilo ime, Odra. I to je to. Prođe ispod željezničkog mosta i ulije se u Kup. Onda zajedno s Kupom postaje plovna zadnjih 4 km prije ulijevanja Kupe u Savu.